Dobar dan. Ja sam Patrik, brojeni savjetnik za škola Nova vozila u poslovnici Sestrinski Kraljevec. Ovim putem želim vam prezentirati novo vozilo Škodu Fabiju u grafit sivoj metalik boji sa 1.0 benzinskim motorom i 110 konjskih snaga u Ambition paketu opreme. Kod ovog vozila valja istaknuti LED basic glavna svjetla, u ovom slučaju prednja svjetla, prednja svjetla za maglu, kromirana prednja maska, 15 aluminijski naplaci. Idemo do stražnjeg dijela vozila. Tu vidimo oznaku modela Fabia na petim vratima. Idemo do samog prtljažnika. Tu se nalazi rezani kotač. Isto tako u pitanju su LED basic stražna svjetla. Idemo sada do same unutrašnjosti vozila. Ovdje vidimo električne podizače prednjih i stražnjih stakala kao stavku dodatne opreme. Isto tako tu je za vidjeti tempomat, odnosno limitator brzine. Središnji naslon za ruke. Sjedala su presvučena tkaninom. Šestostupanjski ručni mjenjač. Klima uređaj. Idemo sada do stražnjeg dijela vozila. Uz ovo vozilo ide šestogodišnja tvorničko jamstvo, garancija sa 150.000 km. Ukoliko ste zainteresirani za ovo vozilo, slobodno nas možete posjetiti u našem prodajnom salonu u Sesvetskom Kraljevcu ili pozvati na broj 0800 54 32. Srdačan pozdrav!